Film započinje prikazom života tri različita bračna para. Prvi par čine Cosimo i Bianca koji izgledaju sretno u svojoj vezi i bliski su jedno drugome. Drugi par čine Carlata i Lele koji se, nasuprot tome, čine pod napetošću u svojoj vezi. Vidimo Lelea kako šalje poruke nekome i skriva se u kupaonici, dok Carlata pije vino sama i mijenja rublje. Naposljetku, upoznajemo se sa parom terapeutom kirurgom imenom Eva i Rocco. Unatoč tome što je terapeut, Eva ima poteškoće u odgoju svoje 17-godišnje kćeri Sofije nakon što pronađe paket zaštitnih sredstava u njezinoj torbi. Ona ne bi smjela to koristiti. Obavještava o tome Raka, ali dvoje se čini da imaju različita mišljenja o tome kako brinuti o Sofiji. Rocco želi da njihova kći sama istražuje nove stvari. Ajde, draga, ovo je neugodno. Ali Eva misli drugačije. U sljedećoj sceni saznajemo da se sva tri para trebaju sastati na večeri. Eva i Rocco su organizatori i pobrinuli su se da pripreme sve svoja omiljena jela. Nakon nekog vremena, sretni par Carlata i Lele dolaze s domaćim obrokom. Eva i Rocco ih srdačno pozdravljaju i dok počinju razgovarati o svojim životima, stižu i Cosimo i Bianca. Nakon što se sva tri para okupe, počinju razgovarati o Pepeu, 7. prijatelju koji je razveden i trenutno je s novom djevojkom Lucilom. Svi se čine jako željni upoznati je, a Pepu proglašavaju najsretnijim. Prijatelji tada počinju pretpostavljati dob i izgled Lucille koja se čini središtem njihovog razgovora. Uskoro nakon toga, Pepe se konačno pojavljuje, ali sam, bez svoje djevojke. Vidjevši to, njegovi prijatelji postaju iznimno razočarani. Pitaju Pepi za odsutnost Lucille, a on odgovara da nije mogla prisustvovati zabavi zbog bolesti. Nakon malo rasprave o Pepeovom životu, svi sjedaju za večeru. Razgovaraju o raznim temama, uključujući kako se ponekad suočavaju s problemima u međusobnom razumijevanju. U međuvremenu raspravljaju o tome kako je život jedne njihove poznanice uništen porukom koje je otkrila da joj je suprug imao aferu. Ta rasprava daje različite perspektive i gledišta o tome tko je kriv. Neki vjeruju da dama nije trebala provjeravati mobitel svog muškarca, dok momci vjeruju da je muškarac trebao biti oprezniji i izbrisati poruku. Crvene zastave. Crvene zastave posvuda. Zbog male rasprave, Eva kaže da su mobilni telefoni mali crni okviri koji sadrže tamne tajne života. To je tako opasno da može uništiti brakove. Carlata se slaže s Evom, tvrdeći da joj suprug Lele nikad nije pokazao svoj mobitel i čak ga nosi u kupaonicu. Čujući to, Lele pokušava dokazati da nema ništa za sakriti od svoje žene, pa stavlja mobitel na stol. Ostali ga također podržavaju i dodaju da su bliski prijatelji koji nemaju tajni između sebe. U međuvremenu, kao terapeutkinja, Eva odlučuje učiniti situaciju zabavnijom. Predlaže igru u kojoj svi moraju staviti svoje mobitele na stol u blagovaonici i, dok jedu, ako dobiju poruku ili poziv, trebaju to podijeliti s grupom. Najprije se većina oklijeva uključiti u igru, ali kako bi pokazali da nemaju tajne, na kraju pristaju i stavljaju svoje mobilne telefone na stol. Upravo kada igra treba početi, stiže Eva i Rockina kći Sofija, pozdravlja sve, uzima svog oca sa strane i traži od njega novac te odlazi kod prijateljice na zabavu. Tada Cosimo prima senzualnu tekstualnu poruku od nepoznatog broja, što uznemiruje njegovu ženu Biancu. Svi ostali počinju ga ispitivati o pošiljatelju, ali uskoro se otkriva da poruka zapravo dolazi od Raka, koji pokušava zezati Cosima. Ili ipak nije tako? Nakon toga počinje igra. Na početku, svi izgledaju raspoloženi i igraju praktične šale, zadirkivanja i rasprave međusobno. Čak i Cosimo izvlači incidente iz njihove odraslosti i isprda se sa svojim prijateljima. U međuvremenu, Rocco i Lele odlaze u kuhinju i raspravljaju o budućem suđenju veze između Lelea i Carlata. Otkriva se da Lele i Carlata nisu u dobrim odnosima i pokušavaju se razdvojiti. U sljedećoj sceni, Eva dobiva poziv od svog oca. Kaže mu da su joj prijatelji u blizini, ali unatoč tome, starac otkriva da Eva ima uvećanje dojki, kozmetički postupak za grudi. Dok je svi gledaju u nevjerici, Eva se brani tvrdnjom da je zadovoljna svojim izgledom, osim svojih grudi. Međutim, Bianca tvrdi da kao terapeutkinja mora prihvatiti svoje tijelo onakvo kakvo je i zagovarati isto za druge. To čini situaciju malo ozbiljnijom i ponovo izaziva novi niz različitih stavova. Neki je kritiziraju što nije otišla svom suprugu Roccu na postupak. To pokreće raspravu između Eve i Raka, prisiljavajući ih da donesu svoje međuljudske probleme za stol. Kasnije, Pepe i Lele uzimaju kratku pauzu da bi pušili vani i promatrali lunarnu pomčinu. Ovdje Lele otkriva da mu prijatelj svake noći u 10 sati šalje eksplicitnu sliku, jer će biti kaosa ako Carlata sazna. Moli pomoć Pepeovih asistenata da ga izvuku iz situacije. Zatim ga Lele moli da zamijene svoje telefone na neko vrijeme, budući da su iste marke. Pepe se u početku protivi ideji, ali na kraju popušta Leleovoj emocionalnoj ucjeni i slaže se pomoći.
U međuvremenu, Eva i Carlata su u kuhinji, kada ova druga otkriva da Evaov suprug Roko ide na terapiju. Kasnije se svi ponovno okupljaju za stolom, a stižu novi tekstovi, poruke i pozivi. Svi uživaju u sprdnji i šali jedni na račun drugih. Tada Roko slučajno prolije vino na sebe, a Eva ga prati u drugu sobu da mu pomogne očistiti nered. Koristeći ovu priliku, Eva ga pita o terapiji koju je primao. Roko odgovara da je na terapiji 6 mjeseci i da je želio to držati u tajnosti dok ne završi. Eva postaje ljuta kada prizna da želi pokušati popraviti stvari prije nego što čak razmotre razdvajanje. Kasnije, Pepe prima fotografiju od Leleovog očekivanog prijatelja na WhatsAppu, a svi ga kritiziraju, nesvjesni da to nije njegov telefon. S druge strane, Lele također prima poruku od osobe imenom Lucio, koja ga pita kako je. To čini Pepu vrlo anksioznim, te počinje naglašavati kako ti telefoni krše nečiju privatnost i remete živote. To su definitivno telefoni, a ne ljudi koji ih posjeduju. Svi su šokirani njegovim iznenadnim izlivom, pa Lele odlučuje ne odgovoriti na Luciovu poruku. Kasnije, Carlata dobiva poruku koja nudi razne usluge i popuste iz staračkog doma. Lele se stvarno osjeća uvrijeđeno, jer i njegova stara majka živi s njima u obitelji. Iako priznaje da mu je majka ponekad izazov, ne želi je smjestiti u starački dom. U sljedećoj sceni, oko 10 sati, svi se odlučuju gledati pomčinu s balkona u nadi da će olakšati situaciju. Nakon što su neko vrijeme promatrali prekrasan prizor, predlažu da se napravi grupna fotografija na Biancinoj telefonu. Nažalost, upravo kad su spremni napraviti fotografiju, ona dobije neke poruke od bivšeg dečka, što razbjesni Cosima i učini ga ljubomornim. Međutim, prije nego što se situacija zagrije, Bianca uspije smiriti situaciju uvjerljivim objašnjenjem. Na kraju, Lele predlaže da Bianca da svojem bivšem broj telefona Eve, spominjući da mu treba terapeut umjesto bivše djevojke. Nakon toga, Sofija zove svog tatu Raka i pita za njegovo mišljenje o spavanju s njezinim dečkom. Kao što se i očekivalo, daje joj ispravan savjet i ohrabruje je da zagrli svoju neovisnost i traži svoju pravu sreću. Ovdje također otkriva da joj je tata dao zaštitu ranije. Nakon što je čula kako je Roko riješio situaciju, čak i Eva cijeni svog muža i cijeni njegovo savjetovanje. Sljedeće, Lele prima još jednu poruku od Lucija i ovaj put odlučuje mu odgovoriti porukom da je na zabavi sa svojim prijateljima. Nažalost, stvari se brzo izmaknu kontroli kada Lucio nazove i vrišti na njega, priznajući da su u vezi. Svi su šokirani ovim vijestima i počinju razmišljati da je Lele homoseksualac, ne shvaćajući da telefon zapravo pripada Pepi. Lele pokušava sakriti istinu, ali stvari postaju prilično komplicirane kada i njegova supruga Carlata i Cosimo postanu uznemireni i nepristojni prema njemu. Iako Pepe pokušava razjasniti nesporazum, Lele mu to zabranjuje jer mu je dosta njihovih stavova te ih ukorava zbog njihove skučenosti. Dok situacija postaje napeta, Cosimo dobiva poziv od muškarca koji pita je li njegova djevojka voljela naušnice koje je poslao. Cosimo pokušava izbjeći razgovor, ali svi su ga već čuli jer Bianca ne nosi naušnice i nema probušene uši. Ona je uznemirena. Kad se dvoje svađaju, dispečer Cosimovog taksija kontaktira ga. Bianca ishaurno to podiže i saznaje da je žena zapravo trudna i da drži Cosimovo dijete. Što se uopće događa? Čuvši to, Bianca u potpunosti gubi kontrolu, pa se ona i Carlata zaključaju u kupaonici. U međuvremenu, Eva odvodi Cosima na stranu, skida svoje naušnice, vraća ih njemu i pljuje mu u lice, nazivajući ga odvratnim. Kad Roko vidi da je Eva uznemirena, pokušava je utješiti, ali ona samo plače bez razgovora s njim. S druge strane, Lele prilazi kupaonici i daje Carlati svoj telefon s vrlo privatnom porukom od Facebook prijatelja. Carlata postaje uzrujana zbog toga i govori mu da je samo slučajni korisnik Facebooka kojeg uopće ne poznaje. Nakon toga, situacija postaje još mračnija. Carlata plače dok raspravlja o tome kako je kriva za prometnu nesreću zbog koje Lele trenutno ima pravne postupke. Što se događa? Nakon toga, kad Carlata ode, ruga se Leleovoj homoseksualnosti. U tom trenutku Pepe konačno priznaje da je on taj koji je homoseksualac, a ne Lele. Nastavlja izražavati svoje razočaranje u sve zbog njihove licemjerne naravi. Osim toga, on ih upozorava da nikada neće upoznati svoju voljenu, koju je nazvao Lucio, iz straha da njihov čudan izgled i ponašanje ne bi naštetili njemu. Kasnije, grupa počinje brinuti se za Biancu koja je još uvijek zatvorena u kupaonici. Kada ne reagira ni na što, razbijaju vrata da provjere je li sve u redu s njom. Iznenađujuće, Bianca se smireno šminka. Zatim stavlja svoj vjenčani prsten na stol, nakon čega ismijava sve zbog njihove licemjerne prirode i odlazi. Iznenadno, u sljedećoj sceni, svi se čine odlaziti iz zabave nakon što su se dobro zabavili. Smiju se i grle jedni druge, kao da je sve u redu. Kasnije, dok Eva i Roko odlaze u svoju spavaću sobu nakon zabave, otkriva se da je Roko zabranio igranje igre na telefonu i kaotična situacija se nikada nije dogodila.
Zaustavio je igru spominjući da nije dobro igrati se s tim telefonima, jer sadrže najintimnije tajne. Eva izražava zabrinutost da bi i on mogao skrivati svoje tajne, ali on se na to smije i pruža joj svoj telefon. Također tvrdi da nema ništa za sakriti, a onda se okreće i odlazi nakon što pohvali Evaine naušnice. Film se zatim završava, svi spominju da su se dobro zabavili kod Eve i Raka. Tako da smo vidjeli samo san, ili tamnu verziju stvarnosti, ili smo samo gledali film. Pretplatite se za više videa poput ovog, uključite obavijesti i ostavite like kako biste pomogli kanalu. Hvala vam na gledanju.